Sad ćemo vam prikazati nekoliko vježbi koje možete raditi bilo kod kuće, bilo u nekakvom objektu za vježbanje. U većini ovih vježbi dovoljna vam je vlastita težina, a u jednoj od njih će biti prikazana vježba sa opterećenjem, konkretno sa girijom, odnosno ruskim zvonom. Nema neke univerzalne formule, dakle o broju ponavljanja, o broju serija, ovisi o vašim ciljevima, ali za nekakvu opću formu možete se držati formule da svaku vježbu izvedete u 4 do 6 serija sa 8 do 12 ponavljanja. To je otprilike nešto što svaki rekreativni vježbač će moći odraditi, a i kroz takav način vježbanja ostvariti svoje ciljeve. Prva vježba koju ćemo demonstrirati je takozvano mrtvo dizanje i u njemu ćete jako dobro vidjeti onaj položaj, odnosno hip hinge, pravilan pretklon u kuku. Josipa će se sagnuti sada po girju. Vidite da se sagnula tako da su ove 3 točke poravnate i ovo je potpuno siguran položaj za dizanje tereta. Možeš dovršiti vježbu i možeš ju vratiti natrag. Dakle, kao što vidite, girja ide iz pozicije centralne, najkraćom mogućom linijom u zrak, leđa su pravilna, kralježnica u neutralnom obliku i vraćamo ju dolje, opet u početni položaj uz pravilan pretklon kuka. Ako imate dovoljno vremena, možete napraviti 4 do 6 serija sa po 10 do 12 ponavljanja ili 8 do 12, ovisi koju težinu imate. Ako nemate vremena, veće 3 serije sa po 10, 12, eventualno 14 ponavljanja će također napraviti određeni efekt i bit će vam sasvim korektno.